team, 8,300. Sigurna pobjeda Sinn Féina. Republikanska stranka posvećena ujedinjenju Sjeverne i Republike Irske osvojila je veliki broj glasova. Izlazne ankete predviđaju da će prvi put u 100 godina pobijediti svoje rivale, probritanske unioniste. Cijeli život sam republikanac, mi smo republikanska stranka. Ako želimo ujedinjenu Irsku, moramo dokazati da se bavimo trenutnim problemima građana. Te se stvari ne mogu razdvojiti. Sinn Féin u kampanji se usredotočio na osnovna pitanja poput troškova života, zdravstva i stanovanja, što oni vide kao preduvjet za ujedinjenje Irske. Glasovi unionista su s druge strane podijeljeni. Najveća probritanska stranka zaprijetila je da će bojkotirati rad parlamenta ako se ne riješi kontroverzno pitanje graničnih odnosa s Velikom Britanijom, koje je nastalo kao posljedica Brexita. Za nas je u ovom trenutku granični protokol glavno pitanje. To se mora razriješiti jer je napravljena podjela unutar države između Velike Britanije i Sjeverne Irske. Moramo je ukloniti i postarati se da protokol jednom i zauvijek se ukine. To otvara mogućnost velike političke krize koja bi mogla nastati nakon izbora. Moguće scenarij paralize vlasti koju čine dvije velike stranke prema sporazumu na Veliki petak. I to nije prvi put. Veliki broj glasača povjerenje je dao trećoj stranci. Među najveće pobjednike ovih izbora spada centralistička, savezna stranka. Sjeverna Irska nije samo mjesto gdje se ljudi dijele na nacionaliste i unioniste. Sjeverna Irska je mjesto različitosti. Glasovi koje je osvojio Savez dokaz su da ima sve više osoba koje su pomalo i jedno i drugo, te se istovremeno osjećaju kao Sjeverni Irci. To je još jedan dokaz potencijalnih tektonskih poremećaja na političkoj sceni. Kada se sve saberi, ono o čemu je ovdje riječ prije svega je zamor nakon Brexita, podjela zemlje na dva tabora. Sada imamo mlađe glasače koje te teme više ne zanimaju. Već godinama jedva da smo imali pravu vladu. Veliki broj stanovnika želi da se počnu rješavati problemi koji nisu samo ustavna pitanja. Sve je to pogodno tlo za plodnu konverzaciju o budućnosti Sjeverne Irske, koja će biti manje opterećena sektaškim podjelama.